Dobro jutro, draga ekipa. Evo nas, 6 ujutro. Idemo prema lokaciji jednoj, stvarno posebnoj. Ako se uspije uopće proći. Vegetacija je, šta je normalno za ovo doba godine, poludila. Evo, ima starih zidova. Uglavnom idemo na jednu lokaciju zaista posebnih tumula. Na prvi pogled, eto, običan krš, kamen, a malo iskusnije oko primjećuje tu neke pravilnosti. Tragove davno zaboravljene civilizacije. Čim vi gledate ovaj video, već znate šta je tumul i da se u srcu našeg Dinarijskog krša, na vrhovima brda i planina, visoravni šuma, polja, pašnjaka, nalaze tajanstveni kameni humci. Uglavnom radi se o grobnim prapovijesnim konstrukcijama, koje potječu iz brončanog doba oko 1200. godine prije Krista pa sve do rimskog osvajanja. Sad ćemo se ovdje probati uvući ili gore. Nije zgodno nigdje trenutno. Uglavnom, humci su djelo ilirskih plemena koja su u to vrijeme naseljavala prostor današnje Hrvatske, BiH, Crne Gore, Albanije i tako. Gdje je god bilo ilirskih plemena. Postoje i grobni humci, ti tumuli na njihovom području. Negdje više, negdje manje. Najveća koncentracija u Dalmaciji i Hercegovini. Ima ih preko 100.000. Mislim da se na ovome primjeru najbolje vidi prikaz ilirskog groba, jednog ilirskog sanduka, sa tim poklopcem gore. Čisto da shvatite dimenziju. Eto kolika mi je ruka. A imam komad ruke. Svakako osoba nije mogla stajati u ovome grobu u ispruženom položaju. Tako da pokapalo ih se uglavnom u zgrčenom položaju. I pogledajte koji su to fino oblikovani kameni blokovi. I znači, ovaj poklopac poklopi se i onda hrpe kamenja. Ovisi naravno o važnosti pokojnika, utjecaju njegovome, što je bio važniji, bitniji, veći, to mu je i gomila bila veća. Tako da ovo je onako omanja gomila. Možda neka osoba srednjeg staleža ili nešto. Fascinantno, a? Današnja lokacija, stvarno posebna lokacija. A vidjet ćete i zašto kad uzmem drona. Na ovom području gomile su gusto raspoređene, što nije baš nešto čest slučaj, bar ne u ovakvom rasporedu da su poredane. Gomile nisu razbacane nasumično, nego su poredane u nizove pravilnog rasporeda.
baš zadivljujuće onako kad se digne dron i kad se pogleda. Postoji li tome razlog? Pa evo kažu, radi ogromne naseljenosti ovog područja u to doba. Da bi to mogao biti razlog. Napučenost velika, točno na ovom dijelu. Postoji mogućnost naravno i od prapovijesnih nekakve epidemije i bolesti koja je zahvatila ovu zajednicu, pa je zbog toga ovoliko gusto formiranih kamenih grobnica. Pri čemu je nerijetko zna biti da u jednoj grobnici, da u jednom tumulu bude nekoliko grobnica iz toga doba. A postoji naravno mogućnost da se i odvila neka veća bitka. Moguće. Zašto ne? Protiv Rima možda ili protiv nekog drugog ilirskog plemena. Ne znam koliko vidite unutra. Ovaj ovdje kamen duguljasti. Vertikalno dignuta 2, to jest 4 kamena, ovako nekako u ovome obliku, koliko vidim po dužini, pokriveno sa 2 velike preklopnice. Vidite koja je razlika u ovome kamenu i ovome, koliki je, to su bile te poklopci. Vidite koja je razlika u ovome malom kamenu, mislim malom, okruglastom. Znači, položaj groba ovako, nekako, iako su oni bili pokapani najčešće u zgrčenom položaju. 2 preklopnice i onda preko toga kubici kamenja. Nemojte samo misliti sad vi koji gledate šta to diraš, šta to radiš. Davnih dana je ovo grobno mjesto prazno i opljačkano. Da ne bi mislili da zadirkujemo u mrtve. A nemojte ni vi pokušavati takve ludosti. Nema tu nikakvih blaga, nema tu nikakvog zlata. Samo ćete napraviti sranje, da se tako izrazim. Uništiti kulturnu i povijesnu baštinu radi, ne znam, komadićka keramike ili nečega. Nije ovdje narod bio nešto pretjerano bogat, niti se pretjerano nešto kitilo zlatima i tako dalje. Zlatnim nakitima, fibulama, ne znam ni ja s čim. Tako da nemojte raditi gluposti. Evo, dragi moji ljudi, vidjeli ste nekoliko gomila u nizu, razloge smo rekli. Jedino što želim naglasiti da su danas stvarno često zaboravljene, pogotovo otkako čovjek ne ovisi više ne ovisi o stočarstvu i poljoprivredi, jer prije tipa 100 godina pa na starije ove su lokacije bile relativno čiste. Danas je to sve, svi su otišli u grad, na selu nema nikoga, sve to zarasta sve više i više, pa tako i ove gomile. A da ne govorim koliko bivaju uništene od solara, za potrebe izgradnje solarnih ploča, solarnih tih farmi, kako bi se zovu, vjetrenjača, ovih odašiljača, mobilnih operatera i da dalje da ne nabrajamo. Znači, to je apsolutni horor. Vidjeli ste da je to u stvari jedan grob, da to samo nije hrpa kamenja. Pa eto, na svu sreću, da tako kažem, njih ima još stvarno puno. Još da mi je naći put kako se vratiti do auta. Aha, moglo bi biti to. Njih ima stvarno jako puno. Preko 100.000 ih i dalje stoji. Najveća koncentracija gomila, to jest ilirskih tumula, koliko se god to sviđalo ili ne sviđalo populaciji Albanije
i ljudima koje vidim da komentiraju, pišu svakakve gluposti. Na području znači Dalmacije i Hercegovine se nalazi preko 100.000 tumula, na području Hrvatske i BiH se nalazi preko 70.000 stećaka, na području znači Hrvatske i BiH se također nalazi evo tu je auto, samo da kažem za kraj, se također nalazi preko 20.000 gradina ilirskih i naselja i zavjetnih gradina, ima svakakvih vrsta, o tome ćemo u idućem nastavku. U Albaniji ih nema toliko, sve skupa negdje oko 1000 gomila, ako sam dobro pročitao, ni na drugim predjelima. Znači, točno na ovom području Dalmacije i Hercegovine je najveći broj. Ovdje također i najjači danas trenutno dinaridsko-ilirski gen, to jest gen haplogrupe I2A1, koji na ovome području prelazi preko 70 do 80%. Znači, upliva velikog Slovena ovdje nije bilo, tako da u biti ako pogledate karte genetske europske, bilo koje europske karte genetike, narod Dalmacije i Hercegovine je najautohtoniji narod. Ja ne govorim sad ovo iz nekih nacionalističkih razloga, jer nacionalist nisam. Govorim činjenice, govorim genetiku, tako da kažem vam, najautohtoniji narod Europe je na području Dalmacije i Hercegovine. Pa eto, sad hoću reći, kad smo već tako najautohtoniji narod, ajmo čuvat ovu našu baštinu, ajmo čuvat naša groblja, jer ako mi nećemo, ko onda hoće.